Praven Delin Karačić jednoglasno je izabran za člana Društva hrvatskih književnika zahvaljujući svom književnom, teoretskom i kritičarskom radu. Šalim se, nisam ni znao zašto sam primljen u Društvo hrvatskih književnika u ovoj životnoj dobi, dok mi gospodin predsjednik Đuro Vidmarović nije čestitao da u meni društvo dobiva podmladak. Pa lijepo je imati jedan takav osjećaj, a ti često tihi, a koji put i bučni ljudi, književnici ili bolje rečeno ljudi od pera, ipak djeluju na i neprimjetno, a koji put i pomalo agresivno, međutim u svakom slučaju to je otvaranje duha, traženje, prepoznavanje vrijednosti, jedno razbuđivanje koje je trajno potrebno u društvu, tako da čovjek doista bude čovjekom, da svoju onu duhovnu dimenziju prepoznaje. Nakon uspješnog prošlogodišnjeg međudržavnog susreta hrvatske književnosti u Stonu, Dubrovniku i Moliškim mjestima, ove godine domaćin je Široki Brijeg. Ovim susretima želi se zbližiti i približiti hrvatska kultura i književnost četiri regije iz četiri susjedne države, BiH, Hrvatske, Crne Gore te Italije. To je prvi jedan takav književni susret koji je transgraničan, kako bi se reklo, a to je sad u Europi popularno i mi to praktično dokazujemo. A s druge strane, na ovaj način objedinjujemo u ovom segmentu i hrvatski kulturni prostor, jer ti ljudi, posebno Italiju, Boki Kotorskoj, nisu imali do sada gdje objavljivati ili su to radili dosta reducirano. Ako ih želimo integrirati, i to posebno mlađe naraštaje, u korpus suvremene hrvatske književnosti, onda moramo organizirati ovakove susrete, moramo se poznavati, moramo im omogućavati objavljivanje književnih djela, a njihove istaknute predstavnike primati u Društvu hrvatskih književnika. Eto, kao ja, kao predstavnik, dakle, tog našeg Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne iz Mostara, jeli, sam radosan zbog ovoga susreta, jer čini mi se da u posljednje vrijeme baš nije bilo ovakvih susreta u kojima se promovira lijepa riječ, poezija, književnost, drama i ovi rubni oblici književnog stvaralaštva. Događaj organizira Južnohrvatski ogranak Društva hrvatskih književnika u suradnji s Maticom Hrvatskom Široki Brijeg i Opuzen. Nakon današnjeg okruglog stola književnici su obišli sve važne kulturne institucije u Širokom Brijegu, te će se večeras održati književna večer za Širokobriježane. Idući susret bit će u Opuzenu, Tivatu i Kotoru.